Jedna sestra nam se javila, kaže, ima 30 godina, odrasla je sa majkom. E, njena majka se razvela sa ocem na, kada je ona imala 10 mjeseci. Znači njena majka je odgaja 30 godina i finansirala je i školovala je. E sada ta djevojka je našla nekog momka koji se njoj sviđa i fizički, psihički, i vjerski i sve, ali se majci ne sviđa. Kako u takvoj situaciji postupiti? Generalno gledajući, roditelji ne bi trebali da se miješaju svojoj djeci u odabir supružnika. Osim ako doista vide nešto s moralne ili vjerske strane što njihovo djete ne vidi ono što sam vidio iz ove situacije, takva situacija nije. Majka jednostavno joj se like, to nešto ne sviđa. Da li će takva e, djevojka biti griješna ako se uda bez poznanih znacima majčini dozvo, dozvoli i, i njenog blagoslova? Duboko se nadamo da neće biti griješna, ali opet preporučujemo ako i kako se to može prelomiti, ako i kako može da se e, isposluje taj njen blagoslov. Da sjedne, da se razgleda, kaže majka Allah te nagradi u redu, poštujem te, volim te, cijenim te, ali meni se sviđa, ja ću sa njim živjeti, već sam se sa njim upoznala, znam ko je, znam šta je, ti možda imaš drugačije parametre i tako dalje. Treba i te majci, majki, ne e, da kažemo kritike, možda uzeti e, u razmatranje, ali ako doista vidimo da je to čisto onako meni se ne sviđa, pa dobro, ne sviđa se tebi, sviđa se meni, ja ću sa njim živjeti i tako dalje, tako da duboko se nadamo da osoba koja bi se udala bez te majčine saglasnosti, u islamu generalno majčina saglasnost nije, sa, nije uvjet braka ali eto, svakako da je ljepše da i majka bude zadovoljna, znači nije validnost braka vezana za tu njenu saglasnost. S druge strane, nadamo se da osoba neće biti ni griješna, što se u datom momentu suprostavlja majci, zato što jednostavno to je pitanje koje se vezuje za mene, za moju budućnost. Ja sebi tražim čovjek, jedan voli crveno, drugi voli žuto, jedan voli plavo, nemoj mi birati ono što ja ne želim. Tako da znači, ali opet ostaje, ako ikako postoji mogućnost, pa možda neko sa strane Amidža ili Nane ili Djed ili komšija komšinca da dođu da porazgovaraju pa da kažu, Allah te nagradio ta tvoja čerka, jesi je ti podigla i svakako ona to tebi cijeni se, ali našla lijepog momka, daj pusti, neka se uzmu i tako dalje, da se dobije taj njen, znači, blagoslov. Ovdje mi samo govorimo s ove moralne strani. Ostaje opet, znači saglasno staratelja, kao uvjet ispravnosti braka, ne govorimo o tom momentu, govorimo samo ovdje, ako bi djevojka otišla bez majčini saglasnosti, da li je griješna ili ne, duboko se nadamo da nije griješna, ali isto tako, ako može to da isposluje, bilo bi bolje.